Ponovno se vraćam na dvije godine zagrebačkog potresa, svjedočili smo tek ovaj vikend uklanjanje prve kuće. Pa to je katastrofa. Dakle, ljude, građane grada Zagreba, ali i Banije, jedino što zanima, i to je jedino pitanje na koje trebaju dobiti odgovor, ili od strane resornog ministra Paladina, ili od strane aktualnog zagrebačkog gradonačelnika, ili od strane premijera. Kada će se moći vratiti u svoje porušene domove? Kada će se njihovi domovi obnoviti? To je jedino pitanje koje zanima građane. Dakle, vlada se pokazuje potpuno disfunkcionalnom kad je u pitanju rješavanje stvarnih problema ljudi, kad je u pitanju obuzdavanje cijena, galopirajuća inflacija, jednostavno ovaj udar koji građani proživljavaju svakog dana, vlada pokazuje da apsolutno se nije u stanju nositi s time, kao što se nije u stanju nositi ni sa obnovom od potresa niti Banije, niti Zagreba. Dakle, prošle su dvije godine, nije obnovljen niti jedan jedini crijep. Ono što smo vidjeli smo prebacivanje odgovornosti između šefa fonda i resornog ministra, predsjednika vlade koji govori da će se sve riješiti, a u dvije godine se nije poduzelo ništa. I zapravo je pitanje što je razlog da se u zadnje dvije godine nije obnovila niti jedna jedina kuća. Dakle, ovdje je očito razlog politička odgovornost ili politička volja. Dakle, za obnovu Zagreba ni Banije jednostavno nema političke volje. Ali ako ima političke volje, onda nema sposobnosti. Mislim da je u ovom konkretnom slučaju riječ o kombinaciji jednog i drugog. Dakle, nema ni političke volje, nema ni sposobnosti da se obnovi Zagreb i Banija.